Naš Branimir Zekić je u Lavovu. Branimire, je li poznato što su bile mete napada u Lavovu i kakva je sada situacija u tom gradu nedaleko od ukrajinsko-poljske granice? Irena, prije 15 minuta ovdje u medija centru u Lavovu gdje se trenutno nalazimo završena je preskonferencija koju su održali gradonačelnik Lavova Andrij Sadovi i regionalni vojni zapovjednik Maksim Kozicki. Oni su iznijeli najnovije brojke. Kažu da je u jutrošnjim napadima poginulo 7 ljudi, da je najmanje 11 ranjenih. Prema njihovim informacijama dogodila su se 4 napada ruskim projektilima. Od toga 3 su cilja bila vojna, a jedan je bio civilni. Očito se radilo o promašaju. Mi smo bili upravo na toj lokaciji tokom cijelog jutra gdje se dogodio taj napad na civilni objekt. Riječ je o jednoj autovulkanizerskoj radionici u zapadnom dijelu Kijeva. U tome napadu poginulo je 4 ljudi. Odmah su na teren izašle brojne jedinice vatrogasaca, spasilaca, liječnika. Mi smo ondje razgovarali s ljudima, zatekli smo jednoga svjedoka koji nam je kazao da mu je netom prije javljeno da je ondje poginuo jedan njegov prijatelj. Tamo su bile i obitelji ljudi koji su radili u toj vulkanizerskoj radionici. Kad govorimo o ovoj preskonferenciji, gradonačelnik Lavova rekao je da se nad Ukrajincima događa genocid. Jedan kineski novinar pitao i gradonačelnika, s obzirom da je Lavov jedan od punktova preko kojih se dostavlja vojna pomoć, razmatrali možda da se dostava municije izmakne iz ovoga dijela, s obzirom da Rusi tvrde da im je jedini cilj vojna infrastruktura. Gradonačelnik je rekao da se o tako nečemu ne razmišlja, da će se Ukrajinci boriti do pobjede. Također je upozorio sve svoje sugrađane da ozbiljno doživljavaju ove uzbune za zračnu opasnost. Recimo, jučer dok smo hodali ulicama Lavova, brojni ljudi su bili posvuda. Ovdje se činilo kao da nema izgleda da će ruski napadi ciljati ovako zapadno. I danas, nakon što je prestala zračna opasnost, dio ljudi ponovno je izašao na ulice. Gradonačelnik je rekao da to ne čine, da na svaki znak zračne uzbune odlaze u skloništa. Kijev je važan, odnosno Lavov je važan i zbog toga što su se brojne ambasade, njih više od 100 sa ruskom invazijom, sklonile ovdje. Ovo je i pravac u kojemu idu izbjeglice prema zapadu, prema sigurnijim dijelovima zemlje. Na lokaciji na kojoj smo danas bili, gdje su gađani civilni objekti, razgovarali smo i s jednim mladim čovjekom, izbjeglicom sa istoka, uz mjesto napada i jedan hotel u kojemu su smještene izbjeglice. On kaže, od udara su im izbijeni prozori na hotelu. Na toj lokaciji nije bilo dozvoljeno javljanje uživo ukrajinske vlasti. Veoma su rigorozne kad se govori o tome i ukoliko se pravila ne poštuju, može doći i do izgona iz zemlje. Javljat ćemo tokom dana što se događa u Lavovu i nakon one prve zračne opasnosti nakon kojega su uslijedili napadi sa ta 4 projektila. Zračna opasnost je ponovo oglašavana. U ovom trenutku je najvažnije da na svaki znak uzbune svi stanovnici Lavova krenu u skloništa. Tako je, očekujemo tvoje javljanje i u idućim vijestima. Branimire, hvala ti lijepo.